Prije 17 godina u Australiji započeo je projekt Movember, a prije nekoliko godina počeo se obilježavati i u Hrvatskoj. Time je mjesec studeni postao mjesec u kojem se povećava svijest građana o raku prostate s kojim se bori velik broj muškaraca. Najčešće to kreće sa nekakvim učestalim noćnim mokrenjem, sa bolnim mokrenjem, mokre se manje količine mokraće, ali sa učestalom nekakvom frekvencijom. U Hrvatskoj od raka prostate godišnje oboli oko 2800 osoba, a u 90% slučajeva radi se o muškarcima starijima od 60 godina. Ukoliko se otkrije na vrijeme, rak prostate izlječiv je gotovo 100%. Ono što se preporuča po našim smjernicama, svjetskim, europskim i hrvatskim, je redoviti jednogodišnji sistematski pregledi od strane urologa za sve muškarce starije od 50 godina. To podrazumijeva vađenje, odnosno mjerenje serumske koncentracije prostata specifičnog antigena kao markera za bolesti prostate, a isto tako i digitorektalni pregled te ultrazvučni pregled prostate. Movember se obilježava i u riječkom barbers shopu jer je to, ističu, bitan mjesec za muškarce. Svake godine na različiti način obilježavamo. Najčešće su to nekakvi eventi ili nekakvi popusti na proizvode. Ove godine smo odlučili da budemo gosti, da gostujemo u Splitu na Bradatoj aukciji. Zanimljive aktivnosti povodom Movembra organizira i udruga s medicinskog fakulteta FOS. Prvo po redu će nam biti jedno mini natjecanje na našem Instagramu, pa se evo može prijaviti kogod želi. Instagram stranica je movember.medri sve malim slovima. Natjecanje je namijenjeno muškarcima koji puštaju brkove. Oni će nama slati, znači, svoje slike u inbox, mi ćemo slike objaviti na naše storije i onda će naši pratitelji odabrati zapravo pobjednika koji će dobiti neku nagradu. Evo. 21. studenog slijedi tradicionalni brkati džir u suradnji s poznatim džirom po Starom gradu, a 25. studenog u pubu Bačva održat će se predavanje Što je muškarac bez brkova. Njega će držati psihologica Mija Rukavina, koja će, znači, govoriti o muškim stereotipima. Nije bitno jesu li dugi ili kratki, uvijeni ili ravni, uredni ili raštrkani, bitno je da su tu. Zamisao je jednostavna. Bitno je da se tokom studenog brkovi, kakvi god da jesu, ne briju i da se na ovaj način ukaže na opake bolesti.